Od lipnja pripremite se za novu generaciju čudovišta. Što je? Što se događa? Čudovišta za sve učilišta. Fakultet je zakon. U svim kinima. Od lipnja upoznajte stare prijatelje. Josip, Salić, Mate, Vidović. Prije nego su postali slavni. Jako smiješan. Na fakultet je zakon. Čudovišta sa sve učilišta. Što je? Što se događa? U svim kinima.